Može se češljati sa njim. Sada će imati lijepu kosu. Sljedeće je njena prijateljica, morska zvijezda Sara. Sljedeće je prijatelj Koraljko. To je morski konj. Kao posljednje, delfin Dupinko. On je tako divan. I to nije sve. Ovo je Lara Sirena. I ona je obično kao i druge djevojke. Kao i moje druge lutke. Ciao! Eeeh!